Prije 11 godina sastala se tri druga s Mejdana i Brda. Uz muziku i večeru razmišljali gdje su stari prijatelji, kuda su ih životni putevi odveli te kako bi bilo lijepo opet ih vidjeti. I tako iz godine u godinu mještani tuzlanskih naselja Mejdan i Brdo počeli se okupljati na zajedničkim sjelima. Na ovogodišnjem 11. sjelu koje je upriličeno u Domu penzionera Tuzla okupilo se nešto više od 200 Mejdančana i Brđana. Prilika je ovu, kažu, da se sretnu stari prijatelji i probude sjećanja na prijašnja vremena. Ljudi koji se godinama nisu vidjeli ovdje se vide i ispitaju se i onako, mislim, za zdravlje i tako dalje. Ovo su rijetke prilike gdje možemo ovako da se na jednom mjestu okupimo u današnje vrijeme kad je nekakva trka u životu, sve se manje susrećemo, što familijarno, što ovako kroz razna sjela, ali evo, ovo je dobra prilika da vidimo stare prijatelje, poznanike s kojima se nismo vidjeli prilično dugo. Evo, ja praktikujem ovdje, zahvaljujući mojoj Brđanki, da se vratimo malo nazad na ona lijepa mlada vremena kad sam u Skadrmu gore išao polako iza nekih ćoškova, ne bilo svojio njeno srce. Tako mi je drago, vidim prijatelja svojih dosta, stariji, mlađi i tako. Dođu mlađi pa ja pitam čiji si, ko ti je djed? Ne znam čiji je, ali mladi ima dosta. I to je ono što ovom sjelu daje posebno draž. Omladina, koji je svake godine sve više i više, vraća starije Mejdančane i Brđane na vremena kada su oni kao momci i djevojke šetali ovim ulicama, razgovarali, ašikovali, a onda se udavali, ženili te odlazili na sve strane svijeta. Mislim da treba međusobno se poznajemo i da uspostavimo, da kažem, i prijateljstvo i da se jača ta, da kažem, veza među prijateljima i susjedima. Na ovogodišnjem sjelu priličena je i promocija knjige Brdo i Mejdan nekad i sad. U njoj su oživljena sjećanja o prvim česmama, putevima, prvom biciklu i autu koje je prošlo ovim mahalama. Oživljena su i sjećanja na pojedince koji su doprinijeli razvoju ove dvije mahale. Naveli smo prezimena svih porodica koje su stanovale i stanuju na Brdo i Mejdanu. Onda sjećanja od prije onog svjetskog rata nešto malo, pa pojedini ličnosti koje su zanimljive, koje su poznate, recimo kao muftija Kurt, onda Hadži Afiz, Kuga, koga smo zvali, i zanimljivosti o njima, njihovim doživljajima, događajima, sjećanjima. Posebno mjesto u knjizi, ističe gospodin Atlić, zauzima priča o jednoj ženi, koju su, kaže, svi poštovali i voljeli. Priču o ovoj ženi, svojoj neni po majci, ispričala je naša kolegica Edita Jakovljević. Od njene smrti ja sam nekako dala sebi zadatak da ću jednog dana ispričati priču o njoj i evo, konačno ukazala mi se prilika. S obzirom na posao kojim se bavim, negdje sam smatrala da je to moja dužnost i obaveza. Mislim da je priča zaista nešto simbolično i mislim da se u ovoj priči može pronaći svaka stara bosanska žena. Ovo je tipična priča o njihovom životu, tako da se nadam da će se evo i drugima svidjeti. Oni koji su prvi put prisustvovali sjelu Mejdančana i Brđana oduševljeni su. Kažu da će i u buduće nastojati dolaziti na ova sjela i družiti se sa ovim ljudima koji su po mnogim stvarima posebni. Krasno je. Prvi put sam na ovakvom sjelu i izuzetna je organizacija, izuzetno društvo, a posebno me impresionira kvalitet muzike koji ima tako umjereno ozvučenje i djecu koja su izgleda intelektualnog nivoa. Posebno sam jednog učenika svog prepoznala koji svira harmoniku. Uz zvuke harmonike pjevalo se, igralo i veselilo do kasno u noć. Do idućeg sjela ostaće sjećanja na 11. sa željom da se opet sretnu iduće godine.